Nakon 6. februara ove godine, kada su lovci u nebranjenom području između Donje doline i Orubice pronašli više od 20 uginulih labudova zaraženih ptičjim gripom, nekoliko dana kasnije na istom mjestu pronađeno je još nekoliko uginulih ptica. Mi smo zadnji slučaj uginuća na istom području na kome smo imali prvu prijavu uginuća labudova imali 14.2. Od tada, znači, apsolutno nismo imali nikakvu ni prijavu. Svakodnevno veterinarski inspektori obilaze teren i zaista od 14.2. znači, apsolutno nismo imali nikakvu prijavu novog slučaja ptičje gripe na našem području. Gradski veterinarski inspektori prate situaciju na terenu. Ističu da se mjere koje je naložilo Ministarstvo poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede u potpunosti poštuju. Ministarstvo je propisalo mjere koje smo mi stavili, znate, zvanično na sajt i koje ljudi treba da poštuju. Mi smo u ovom području, otkako nam se pojavio, znači od 7.2. pa na ovamo, svakodnevno, rekla sam, obilazimo teren Donje doline Orubice gdje smo imali prvi slučaj. Veterinarski inspektor je u tom, znači sad vremenu, izdao 8 rješenja domaćinstvima koji na tom području drže živinu, kako treba da postupaju sa svojom živinom, na koji način treba, znači ukoliko se desi slučaj uginuća, da nam prijave, i te mjere koje su propisane rješenjima u 8 domaćinstava se apsolutno poštuju. Brkićeva napominje da je gradsko odjeljenje za inspekcije u obavezi sedmično izvještavati resorno ministarstvo o stanju u zaraženom, odnosno ugroženom području. Očekuje da bi, ukoliko situacija bude mirna u narednih par sedmica, resorno ministarstvo moglo donijeti rješenje o ukidanju mjera. Ptičji grip je vrlo zarazno virusno oboljenje ptica i živine. Bolest se obično javlja u jesen i traje preko zime. Od nje može da oboli više od 100 vrsta ptica, uključujući i domaću živinu. Moguće je i da se prenese na ljude, ali vrlo rijetko. Veterinarski stručnjaci ističu da je od ključne važnosti spriječiti kontakt domaće živine, vode i hrane koju koriste sa divljim pticama. U Republici Srpskoj ptičji grip je posljednji put registrovan 2021. godine, a u posljednjih nekoliko mjeseci ovo oboljenje kod divljih ptica prijavljeno je u više susjednih i evropskih zemalja.